Projekt izgradnje prve gimnazije u Osijeku obuhvaća školsku zgradu sa školskom sportskom dvoranom, sportske terene, parkiralište, pješačke prometne površine i zelene površine, ukupne površine nešto veće od 7700 kvadrata. Zgrada je projektirana s približno nultim energetskim potrebama, a po dovršetku će Osijek i Osječko-baranjska županija dobiti najsuvremeniju i kompletno opremljenu gimnaziju koja će učenicima i djelatnicima škole osigurati najvišu razinu rada i obrazovanja na istoku Hrvatske. U novoj zgradi prve gimnazije planirano je 25 razrednih odjela sa 610 učenika, a očekuje se 70 zaposlenika, od čega 57 profesora. Ugovor o izgradnji objekta prve gimnazije Osijek vrijedan je gotovo 15 milijuna eura, a izgradnju za sada u potpunosti financira Osječko-baranjska županija. Radovi su započeli krajem prošle godine, a rok za dovršetak je 2 godine. Uz regionalni distribucijski centar za voće i povrće i gospodarski centar, prva gimnazija je jedan od 3 najveća projekta Osječko-baranjske županije. Izgradnja gimnazije se odvija predviđenom dinamikom. U proteklih nekoliko godina izgrađena je i srednja škola u Donjem Miholjcu te 10 sportskih dvorana, a dovršavaju se i projekti centara kompetentnosti ugostiteljsko-turističke, elektrotehničke i prometne škole Osijek, a u tijeku je projekt regionalnog znanstvenog centra Panonske Hrvatske. Osječko-baranjska županija je ove godine uvela i novi program nagrađivanja izvrsnosti učenika i njihovih mentora. Nagrađani će biti učenici 8. razreda osnovnih škola koji su ostvarili opći uspjeh 5.0 u svih 8 razreda, te učenici završnih razreda srednjih škola koji su ostvarili opći uspjeh tijekom cjelokupnog srednjoškolskog obrazovanja s prosječnom ocjenom za svaki pojedini razred u rasponu od 4.7 do 5.0. Učenici koji su ostvarili uspjeh na izlučnim natjecanjima na državnoj razini iz odgojno-obrazovnih predmeta, kao i na športskim, glazbenim i plesnim natjecanjima, bez obzira jesu li na natjecanju sudjelovali samostalno ili kao članovi tima, te učenici koji su ostvarili zapažen rezultat na timskim i pojedinačnim smotrama u smislu sudjelovanja na državnoj razini izlučne smotre. Uz učenike prigodno će biti nagrađeni i njihovi mentori. Nagrade očekuju učenike s teškoćama u razvoju koji su ostvarili zapažen rezultat u završnim godinama obrazovanja, koji se obrazuju u posebnim ustanovama ili u posebnim razrednim odjelima, odnosno posebnim odgojno-obrazovnim skupinama.